Kako se bliži svjetsko prvenstvo divizije 2 za juniore, tako hrvatski juniori ubrzavaju raspored odigravanja preostalih utakmica redovitog dijela prvenstva. Brzopleto igranje najviše pogađa Siščane koji igraju svaku od preostalih utakmica, no bolje da se utakmice odigraju nego da budu otkazane zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta. Mladost i Medveščak upisali su uvjerljive pobjede protiv Siska. Medveščak je odigrao sve utakmice i trenutno je prvi, no ne bude li iznenađenja u preostalim susretima, Zagreb će s bodom prednosti osvojiti prvo mjesto pred doigravanje. Obzirom na stisku s terminima za ostalih susreta juniora, mlađi juniori su u proteklom razdoblju bili na prisilnom odmoru. U jednoj od utakmica koje su preostale do kraja redovitog dijela prvenstva, Medveščak je savladao Sisak s 8-3, čime je napravio razliku od 3 boda ispred mladosti na trećem mjestu ljestvice. Zagreb je i dalje prvi, a Sisak posljednji. U prvenstvu kadeta ostala je još samo jedna utakmica prije doigravanja. Vodeća mladost je s 3 uzastopne pobjede potvrdila zašto je najuspješniji sastav redovitog dijela prvenstva. U dvoboju 15. kola protiv Zagreba pobjedom od 5-2 i matematički su osigurali jedinicu. U preostala dva susreta koji nisu imali preveliku važnost, Mamuti su bez primljenog gola savladali Medveščak s 3-0 te Zagreb s 2-0. Mlađi kadeti iz skupine A odigrali su samo jednu utakmicu. Medveščak je visoko porazio mladost s 8-1 i još jednom potvrdio da je glavni kandidat za naslov prvaka. Mladostaši su odigrali sve utakmice redovitog dijela prvenstva kojeg završavaju na trećem mjestu sa samo 2 pobjede. 2 utakmice odigrane su u skupini B. Medveščak je savladao mladost sa 6-1, a Zagreb je bio uspješniji od vodećih Medeka rezultatom 3-2. Ovu skupinu očekuje neizvjesna završnica. Veprići su nanizali nekoliko pobjeda čime su se približili Medveščaku na 4 boda s 2 utakmice manje. Mladost je sigurno posljednja, no Mamutići će zasigurno pokušati poremetiti planove svojih gradskih rivala. Pobjednik ove skupine sučelit će se s Medveščakom u polufinalu doigravanja.